17:30 u Gradskom vrtu odigraće se kvalifikacijska utakmica mladih reprezentacija Hrvatske i Španjolske. Ovaj veliki sportski događaj najavljen je jučer na konferenciji za novinare. Neomalovažavajući Brazil, moramo reći kako je najveća koncentracija kvalitete nogometa trenutačno upravo u Španjolskoj, višestrukom prvaku svijeta i Europe, kazao je trener Šušak. U dva navrata proveo je po godinu i pol u Gradskom vrtu, a utakmica se 6. listopada igra upravo na njegov 65. rođendan. Naša momčad, na čelu sa mnom, nije očekivano startala, pokazala je izvjesne slabosti, ali ja se ne bi odrekao potencijala koju toj momčadi ima i siguran sam da sam ja iz posebno ovog zadnjeg rezultata izvukao neke pouke. Naravno da nismo raspoloženi zbog rezultata, ali smo raspoloženi zbog toga što u ovoj generaciji, u ovom sastavu, plus još možda i neke dopunske aktivnosti koje će imenovanja obaviti stožer na čelu sa gospodinom Ivom, vjerujemo u te igrače, ima potencijala, što je suština takvog jednog projekta, da se osposobljavaju igrači za A reprezentaciju. Iz domaćina nogometnog kluba Osijek pozvali su sve, a posebice kohortu, da dođu na utakmicu i bodre mlade hrvatske reprezentativce, ali i da Španjolcima pokažemo kakvi su Slavonci domaćini i tako im se odužimo za sve što su učinili za hrvatski nogomet tijekom ratnih godina, kada su nas drugi još izbjegavali.